Požar u osnovnoj školi Strmec, štete značajne. U sklopu Battle Festa predstavljena knjiga Toplice i Topličice Hrvatskog Zagorja. Otvorena povijesno-poučna staza u Zaprešićkim Novim Dvorima. Predsjednik FF Vala Mladen Božić primio nagradu od Zajednice tehničke kulture Zagrebačke županije. Poštovani gledatelji, dobar vam dan i dobrodošli u vijesti televizije Zapad. U noći sa subote na nedjelju došlo je do požara u osnovnoj školi Strmec, kojeg su unutar sat vremena brzom reakcijom pogasile vatrogasne snage. Grad je tijekom nedjelje osigurao materijal za trenutačnu sanaciju objekta, kako u slučaju kiše ne bi došlo do većih šteta. Oko ponoći sa subote na nedjelju, 18. na 19.7. došlo je do požara drvene građe osnovne škole Strmec, koji se ubrzo proširio na učionicu i krov škole. Brzom reakcijom svetonedeljskih vatrogasaca koji su odmah izašli na teren, požar je lokaliziran kroz sat vremena, no šteta je značajna. Mi smo zaprimili dojavu minutu prije ponoći, na intervenciju su odmah upućeni DVD Strmec i DVD Sveta Nedelja, a dolaskom na mjesto intervencije utvrđeno je da gori jedna prostorija, te su im u ispomoć odmah poslani DVD Rakitije i DVD Kerestinec. Oni su sa unutarnjim navalom kroz vrata i kroz ovaj prozor razbijeni. Oni su započeli sa gašenjem i nakon toga požar se širio na krovište te izgorio i dosta veliki dio krovišta. Tako da je izgorila jedna učionica, druga je nagorjela, jedna zajednička prostorija je izgorila i taj veći dio krovišta. Na intervenciji su bili 29 vatrogasaca sa 9 vozila i kroz sat vremena su požar stavili pod kontrolu. Iz grada je ubrzo osiguran materijal za privremenu sanaciju krovišta, a gradonačelnik je najavio kako će ubrzati pripremu projekta izgradnje nove škole. Mi smo odmah reagirali, moram pohvaliti vatrogasce, a kao grad smo osigurali odmah materijal za sanaciju krovišta kako ne bi došlo do daljnjeg propadanja ili da, ukoliko dođe nevreme, da ne procure naravno po zidovima i po ostatku škole. Vidjet ćemo što će reći vještaci, treba napraviti naravno procjenu, škola je srećom osigurana pa ćemo vidjeti od svih tih sredstava koliko možemo napraviti za sanaciju, a ako ništa drugo, ovo će vjerojatno ubrzati još malo procese i na našim i na višim instancama, pogotovo županijskima, oko pripreme i oko naravno izgradnje nove škole koje smo tako i tako planirali za ovu godinu i za ovog samog objekta. Prema neslužbenim informacijama, najvjerojatniji uzrok požara odbačeni su opušci na stolariji škole. Iako ovogodišnje izdanje Battle Festa nije bilo tako bogato zbivanjima kao prijašnjih godina, posjetitelji su ipak mogli uživati u zanimljivim događajima. Imali su tako priliku prisustvovati predstavljanju knjige Antuna Šimunića Toplice i Topličice Hrvatskog Zagorja. Kao što je većini poznato, Krapinske Toplice iznimno su bogate izvorima termalne vode, tako da je teško bilo pronaći bolje mjesto za predstavljanje knjige Toplice i Topličice Hrvatskog Zagorja autora Antuna Šimunića. Koji je ujedno i autor knjige Termalni i mineralni izvori Hrvatske, publikacije koju vrlo često koristimo, nalaze iz te knjige vrlo često koristimo u raznim međunarodnim istraživanjima u kojima i općina Krapinske Toplice sudjeluje, a vezana su prvenstveno uz istraživanje našeg geotermalnog potencijala i mogućih aplikacija termalne vode u budućnosti. Dakle, mislim da je to događanje koje će potaknuti interes prilično široke javnosti. Autor knjige inače je po struci doktor geologije. Toplicama i Topličicama Hrvatskog Zagorja bavi se 40 godina, te dobro zna koliko ono obiluje termalnim izvorima vode. Zagorje je u stvari jedan fenomen, jer tu na svakih nekoliko kilometara postoji nekakvi izvor termalne vode. Zapravo, nekad se smatralo da ispod svakog izvora postoji termalnog izvora, postoji vulkansko ognjište koje grije vodu. Ova naša istraživanja su dokazala da toga nema i da je ta voda obnovljiva, odnosno voda koja se upije u stijene, uđe u podzemlje, zagrije se na određenoj dubini i izvire opet na određenim mjestima.
Zamjenica župana Krapinsko-zagorske županije Jasna Petek čestitala je općini Krapinske Toplice što su u trenutnim okolnostima uspjeli održati još jedan Badel Fest. 9. izdanje Badel Festa je u korona stilu. U socijalnu distancu, manji broj ljudi, naravno jako smanjen program, ali ipak se održa. U susret jubilarnom 10. nekoliko zaista vrijednih aktivnosti i nekoliko vrijednih događanja od koncerta, izložbe, predstavljanja knjige. Iako ne toliko bogat, program ovogodišnjeg Badel Festa bio je raznovrstan, te je svatko mogao pronaći nešto za sebe. Kompleks Novih dvora Jelačićevih obogaćen je povijesno-poučnom stazom. Turistička zajednica grada Zaprešića tako je promocijom i razvojem ovog turističkog proizvoda povezala turizam, kulturu, obrazovanje i kreativne industrije. Otvorenjem povijesno-poučne staze Bana Josipa Jelačića u Novim dvorima posjetiteljima su pružene najvažnije informacije o vršilnici, žitnici, muzeju Matije Skurjenija, dvorcu, kapeli i ostalim zdanjima koja se nalaze na posjedu Bana Jelačića. Ali i onaj drugi smjer, a to je da je ovo bio dom jedne obitelji Jelačić i vrlo nam je bitno ispričati i priču o Banu Josipu Jelačiću kao najvažnijem stanovniku našega grada. Dobivena poučna staza pruža i informacije o Jelačićevoj vojnoj karijeri, a počinje na ulazu u kompleks Novih dvora na početku aleje Đure Jelačića. Novi iskorak koji upravo pokazuje da ono što danas u Novim dvorima, a je obnovljeno, imamo pokazati, bude na vjerodostojan način ovdje i prikazano. Veselim se i zahvaljujem direktoru gospodinu Gantu sa suradnicima. Poučnu stazu prati ukupno 13 interpretacijskih ploča koje svojim sadržajem oživljavaju duh vremena Jelačića i pričaju njegovu priču. Svakako jedan kreativan pristup mladog direktora koji, evo moram reći, je pokazao kako se u ovoj situaciji ipak može napraviti nešto inovativno i dobro. Posjetitelji će tako sad nadohvat ruke imati sve informacije o vršilnici u kojoj se nekad davno vršilo žito, muzeju Matija Skurjeni koji je u Banovo vrijeme bio spremište plodova, te ostalim bogatim zdanjima koja krase ovo imanje. Uručene su nagrade tehničke kulture Rudolf Perešin. Godišnju nagradu koju dodjeljuje Zajednica tehničke kulture Zagrebačke županije primio između ostalih i Mladen Božić iz fotofilm video amatera Luke. Održana je svečanost dodjele nagrada Rudolf Perešin za 2019. godinu u Samoboru. Ovakvim nagradama Zajednica tehničke kulture Zagrebačke županije potiče najmlađe da po završetku osnovne upišu neku od tehničkih škola kako bi im tehnika bila buduće zanimanje. Prvu godišnju nagradu dobiva Mladen Božić. Mladen Božić je 2009. godine osnovao Udrugu tehničke kulture fotofilm video amateri Luke, poznato pod nazivom FFVAL. Ne mogu samo, ja sam dobio nagradu i sad mi je stalo, ja moram ići dalje. Naravno, na tome prisiljavaju pod navodnicima djeca. Oni ovdje dolaze sa velikim veseljem, oni dotrče ovdje, poslije škole. Zajednica tehničke kulture Zagrebačke županije bez obzira na teškoće s financiranjem ostvaruje i više od zacrtanih programa. Izuzetno sam ponosan na tu nagradu, to se ne dobiva baš za male rezultate, znači da moj rad je ipak urodio nekakvim plodom u jednom tako malom mjestu kao što je Luka sa svega 1400 stanovnika. Nagrada Rudolf Perešin pokazatelj je dobre suradnje Zajednice tehničke kulture sa Zagrebačkom županijom, ali i sinergizma unutar njihove obitelji tehničke kulture. Možda se vidi da je premalo zastupljena tehnička kultura općenito u školstvu i takvog kluba sa robotikom i automatikom nema tu u bližoj okolici. Zajednicu tehničke kulture Zagrebačke županije čine udruge koje se bave isključivo tehničkom kulturom, ali i one koje je povezuju s umjetnošću ili pak sprežu sa sportom. Kako preventive i opreza nikad nije dosta, pogotovo u ljetnim mjesecima, zapovjednik javne vatrogasne postaje Zaprešić Damir Čičko osvrnuo se na donesene odluke o agrotehničkim mjerama i zabrani spaljivanja od strane gradskog vijeća, te tim putem pozvao građane na pridržavanje istih.
konkretan ću biti. Dakle, i po ovoj odluci o agrotehničkim mjerama i odluci o spaljivanju zabranjeno je u vremenu od 1. lipnja do 30. listopada paljenje bilo kakovih korova, bilo kakovih poljoprivrednih površina, dakle moratorij je. Prema tome građani ne smiju spaljivati. Kazne su predviđene evo našim odlukama negdje do 2000 kuna, od 500 do 2000 kuna, a evo imamo malo rigoroznije kazne. Kaznene odredbe Zakona o zaštiti od požara govore o kaznama od 15.000 do 150.000 kuna. Pa evo ja bih molio još jedan apel da građani to poštivaju. Odluke su takove, moramo se ih pridržavati. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja današnjih vijesti. Pratite nas ponovno sutra u 17:30, a do tada ugodan dan i doviđenja.